Dobar vam dan. Pratite Dnevnik. Evo što vam donosimo u idućih 20 minuta. Od 58 prijavljenih poduzetnika za mjere poticanja, 2/3 odnose se na samozapošljavanje i otvaranje novih radnih mjesta. Promjene klime uzrokovale su i promjene staništa komaraca koje u naše krajeve donose nove potencijalno opasne zaraze. 200 vukovarskih umirovljenika i ove će godine imati priliku svakoga utorka besplatno otići na kupanje u Bizovačke toplice. Rebalansom proračuna grad Osijek za ovu godinu osigurao ukupno 1 000 000 kuna za poticanje razvoja poduzetništva, a na 7 mjera do sad se uspješno prijavilo 58 osječkih poduzetnika. Ono što posebno veseli je činjenica da se 2/3 njih prijavilo za potpore uslijed pokretanja gospodarske aktivnosti poduzetnika početnika, jer to znači samo zapošljavanje, ali i otvaranje novih radnih mjesta. Goran Štimac vlasnik je urarskog obrta kojeg ta donjogradska obitelj drži već punih 5 generacija. Poslovati danas nije jednostavno, pa je svaka financijska pomoć dobrodošla, pogotovo kada ona stigne od predstavnika grada u kojem živite i radite. Potpore za tradicionalne obrte, to je svaka pomoć je dobrodošla jer u današnje vrijeme obrtnici slabo preživljavaju. A ovakve pomoći su stvarno dobrodošle jer dolaze nove tehnologije, nove vrste satova, tako da bi trebalo novi alata nešto nabaviti. Goranu Štimcu sredstva su odobrena iz proračuna grada Osijeka, a u sklopu javnog poziva za dodjelu potpora jedne od mjera razvoja malog poduzetništva. Danas je znači bio 3. krug podjele potpora poduzetnicima na području grada Osijeka i uspješnu prijavu je dostavilo 18 poduzetnika koji će dobiti potporu iznosu 199 500 kuna. Znači neki poduzetnici su i po osnovu 2 mjere dobili. Osječki poduzetnici imali su pritom mogućnost prijaviti se za 7 različitih vrsta potpora, a posebno raduje što se njih 2/3 prijavilo na mjeru potpora za pokretanje gospodarske aktivnosti poduzetnika početnika, što predstavlja samozapošljavanje, ali i nova radna mjesta. Želimo dovlačiti goste prvenstveno u Osijek. Znači, nije nam uopće cilj Osječana slati nekuda na more ili tako dalje, toga smatramo da ima apsolutno dovoljno. Mi smo prvenstveno aplicirali jer su nam trebali, ja reći, temeljno, znači informatička oprema i softver. Tvrtka se bavi, što sam ime govori, popravkom bicikala i sportske opreme. Prijavio sam se za ovu mjeru da malo još uredim prostor i to će mi dosta pomoći, naravno, jer sam mlad u tom poslu. Firma je osnovana početkom ove godine. Prijavio sam se na mjeru mladi poduzetnici, poticanje mladih poduzetnika. Firma se bavi grafičkim dizajnom, web dizajnom, evo kupio sam si konkretno fotoaparat, treba mi u radu i evo ovo je dobar jedan malo poguranac. Rebalansom proračuna grad je prvotnih 500 000 kuna namijenjenih poticanju malog poduzetništva podigao na ukupni iznos od 1 000 000 kuna, a vrlo brzo očekuju se i novi javni pozivi jer sredstava još uvijek ima. Podijelili smo oko 600 000 kuna, ostaje još 400 do kraja godine, ali ja se uznam da ćemo u rebalansu tražiti još neka nova rješenja jer boljim poslovanjem možemo više poticati one koji to zaslužuju i na taj način podizati materijalnu osnovu i otvarati nova radna mjesta. Jednostavna i jeftina procedura, mogućnost prijave na više mjera, otvaranje prijava na mjesečnoj bazi, proračunski novac za male poduzetnike grada Osijeka na dohvat ruke. Promjene klime uzrokuju i promjene u staništima mnogih vrsta, među kojima su i komarci. U svrhu podizanja svijesti javnosti o problemu zaraza koje komarci mogu donijeti, predpremijerna projekcija filma Komarci prikazana je stručnjacima iz područja zdravstva, biologije i gradske uprave, koji su raspravljali o načinima borbe protiv potencijalnih opasnosti. Komarci su toliko uobičajena pojava u našem okruženju da se u šali zna reći kako je čovjek koji maše rukama ili lud ili dolazi iz Osijeka. No ozbiljnost kojom je potrebno sagledati ovaj javnozdravstveni problem nadilazi razinu vica. Tigrasti komarci prinosnici su zaraznih bolesti poput virusa zapadnog Nila i u Slavoniji. Bolest izgleda kao vrh sante leda gdje oni koji su zaraženi, samo mali dio ih oboli pa je prepoznatljiv. A inače te bolesti mogu izgledati kao prehlada, kao gripa i najčešće kao takve prolaze. Mi već imamo više godina spoznaju da postoje, recimo, kod nas na ovom području cirkulacija Vesna je uzročnika groznice zapadnog Nila, ali nemamo za sada evidentirano oboljeli.
U slučaju komplikacija virus zapadnog Nila može prouzročiti invalidnost pa čak i smrt, no za sada takvih teških slučajeva u Osijeku nije bilo. Uzročnici leže, točnije liježu se u našoj neposrednoj blizini. Borba protiv tih urbanih komaraca počiva na vama, na meni. I tu ulogu ne može niko drugi uzeti. Dakle, mi moramo tražiti u našem dvorištu, u našim stanovima legla tih komaraca i uništavati. Na taj način borimo se protiv tih komaraca, a kad nema tih komaraca, onda neće biti niti bolesti. U svrhu podizanja svijesti javnosti o ovom problemu, predpremijerna projekcija filma Komarci, koji će uskoro biti prikazana na Discovery Channelu, prezentirana je stručnjacima iz područja zdravstva, biologije i gradske uprave, koji su održali diskusiju u kojoj su raspravili načine borbe protiv potencijalnih opasnosti. Mi smo htjeli povezati i znanstvenike i stručnjake i naravno predstavnike lokalnih vlasti, tako da su s nama i profesor Medris fakulteta i profesor Milas iz Zavoda za javno zdravstvo, a tu je i gospodin Romano Kristić iz ureda Osijek i mislim da će biti vrlo zanimljiva diskusija i nadam se da ćemo svi ponešto naučiti. U ovom trenutku, zahvaljujući povoljnim meteorološkim i hidrološkim uvjetima, grad Osijek nema problema s najezdom komaraca, no situacija se može promijeniti vrlo brzo. Grad Osijek i Slavonija, odnosno i Republika Hrvatska, su samo mali dio ovog globalnog velikog kolača, ali treba biti svjestan prijetnje. Na sreću, u Hrvatskoj nema izvornog ni zika virusa ni drugih, ali s obzirom da ljudi putuju, česte su migracije ljudi, imamo unos virusa, imamo potencijalnog prijenosnika i zbog toga situaciju trebamo shvatiti ozbiljno. Dakle, mjere koje mi pojedinci moramo poduzimati su toliko važne u borbi protiv tih komaraca koje upravo te bolesti prenose, neusporedivo važnije nego što neka komunalna zajednica može poduzeti mjere. Jer to je generacija komaraca koja stalno, svaki dan nastaje novi komarci. I to se ne može jednokratnom mjerom suzbiti. Zaključak je stručnjaka kako nije pitanje hoće li se nego kada i gdje pojaviti epidemija neke od bolesti čije uzročnike prenose komarci. Dodatno pitanje koje se postavlja je hoćemo li biti spremni na prikladan način odgovoriti tome izazovu. Osječki gradonačelnik Ivan Vrkić sastao se s veleposlanikom Indije u Republici Hrvatskoj Sandipom Kumarom. Indija zadnjih godina bilježi ubrzan ekonomski razvoj uz respektabilnu softversku tehnologiju. Povezivanje s Indijom zanimljivo bi dakako bilo i osječkom IT sektoru. Za sada Osijek i Indiju vežu dobri kulturni odnosi. Dvije strane zainteresirane su proširiti postojeće dobre odnose na polju kulture i na područje gospodarstva. Privlačnom su ocijenili ideju o suradnji na području IT industrije. U IT industriji vidjeti ima li naših ljudi koji su zainteresirani na to veliko tržište Indije uključiti se i na taj način kroz međusobnu gospodarsku suradnju ostvariti kretanje kapitala i interesa onih koji proizlaze iz takvog jednog novog odnosa. Prilika za izvide poslovnih ponuda s Indijom bit će krajem godine na Srednjeeuropskom gospodarskom forumu koji se treba održati u Indiji, a na kojega je veleposlanik Kumar pozvao i gospodarstvenike Osijeka. Vodili smo široku raspravu s gradonačelnikom prije svega o ekonomskim temama i želja ojačati gospodarske veze između Osijeka i Indije. Identificirali smo dva načina da to učinimo. Prvi je da indijska izaslanstva koja dolaze u Zagreb uvrstu u svoje programe i obilazak Osijeka, a drugi je da se provede istraživanje među osječkim poduzetnicima o zainteresiranosti za indijsko tržište. Veleposlanik je izrazio spremnost da o trošku indijskog veleposlanstva nekoliko djelatnika osječke gradske uprave otputuje u Indiju na doedukaciju. Radi se o stipendiranju javnih službenika, pri čemu sam pozvao gradonačelnika da nam predloži službenike koji bi svoje vještine razvijali na edukaciji u Indiji. Kao pomoć u razvoju poslovnih odnosa i suradnje između dva toliko različite naroda, mogu u ovom slučaju poslužiti postojeći kulturni odnosi, smatra veleposlanik, jer je to način da se tako ljudi bolje upoznaju. Primjer kulturne suradnje prikazan je na sinoćnom nastupu folklorne trupe iz Rađastana. Veleposlanik je naglasio kako od svih hrvatskih gradova u Osijeku nailazi na najotvorenije ljude, te se zahvalio na vrhunskom prijemu svojih zemljaka. A oni su osječko gostoprimstvo uzvratili na najbolji mogući način izvrsnim glazbenim spektaklom u sklopu Oljka. Inače, četvrti dan Osječkog ljeta kulture donio je vrlo bogat program od čak 4 događaja. U dvorištu Muzeja likovnih umjetnosti promovirana je monografija Josipa Alebića. Kroz plesnu predstavu Naša stvar, Ivana Kalci i Jerko Marčić bavili su se aktualnim odlascima mladih trbuhom za kruhom, a večer je završila performansom Ivane Pegan-Bače.
Nakon Vladimira Đanka, Josip Alebić, drugi osječki živući slikar koji je dobio svoju monografiju predstavljenu jučer u Muzeju likovnih umjetnosti u Osijeku u sklopu Oljka. Iako je studirao u Beogradu, a radni vijek proveo podučavajući na Akademiji likovnih umjetnosti u Sarajevu, svojim je djelima i emocijama uvijek ostao vezan uz Osijek. Njegov doprinos osječkoj umjetničkoj sceni je velik. Bio je značajan akter likovne scene posljednjih 40 godina. Trebalo je dugo čekati na tu monografiju i misliti o njoj i šta će biti i kako, da li izdavati sada ili kasnije, ali evo, sve u svemu je u redu. Autor monografije Igor Lojnjak otkriva kako je ovo tek početak, jer mu je cilj kroz monografije zaokružiti likovnu priču grada Osijeka u proteklih pola stoljeća. Meni osobno kroz pripremu monografije i prolazak kroz taj cijeli opus i slikarski i grafički gospodina Alebića, svakako najzanimljivije mi je bilo proučavati zemljišta koje je radio od nekim kraja 70-ih do početka 90-ih i mislim da su mu ta zemljišta najvrijedniji dio slikarskog opusa koji ima. Kombinacija plesa i glume pak vladala je scenom Barutane kroz plesnu predstavu Naša stvar kabineta. Mi pričamo tu jednu priču o dvoje ljudi koji se spremaju negdje otići. Sad, gdje je to mjesto na koje oni idu i kada oni idu, to ni oni sami ne znaju, jel? I sve se vrti oko tog odlaska i u principu oko samog procesa odlučivanja o tome kako otići, kada otići, tako da smo se time negdje bavili i sad osobne stvari se uvijek negdje uvuku u samu predstavu jer smo u njoj, ne možemo pobjeći od toga. Kada stvar postaje naša, dakle ja sad nešto dijelim s vama, a nešto me pitate, ja kažem ne, to je apsolutno moja stvar, ja u to ne ulazim. Dakle, kada čovjek počinje dizati te bedeme oko sebe radi obrane, radi očuvanja privatnosti i koja je stvar koju štiti, da li je ona negativna u suštini, da li štiti nešto što je zapravo duboko problematično za njega ili štiti nešto što je pozitivno. Odmah po završetku ove predstave u dvorištu rektorata započeo je svojevrsni koncert kojega su izveli gosti iz Rajasthan Group led by Mr. Suramnath, koji su kroz sat i pol vremena sve prisutne odveli u daleku Indiju, što kroz glazbu i pjesmu, što kroz ples. Dvjestotinjak vukovarskih umirovljenika i ove će godine imati priliku svakoga utorka besplatno otići na kupanje u Bizovačke toplice. Približno 120 tisuća kuna izdvojit će se iz gradske blagajne kako bi se podmirili troškovi prijevoza umirovljenika i ulaznica za kupanje u akvapolisu u Sunčanim toplicama. Vukovarska gradska uprava prošle godine pokrenula je projekt za umirovljenike i osigurala im besplatan odlazak u Bizovačke toplice. Ove godine ovaj projekt se nastavlja zbog iznimno velikog interesa prošle godine. I sudeći prema reakcijama svih naših umirovljenika, kojih je doista bilo gotovo 2500 tijekom prošlog ljeta, stvarno je primljena izvrsno i evo, poučeni tim iskustvom i ove godine smo se odlučili, iako smo govorili da prošle godine da kad dobijemo bazene u Borovu naselju da možda neće biti potreba za Bizovcem, ali evo, kroz interes upravo naših umirovljenika koji su iskazali želju, potrebu da za odlaskom u Bizovac, odlučili smo se ovaj puta po modelu odlaska utorkom, odnosno jedan dan u tjednu. Oko 120 tisuća kuna izdvojit će se iz gradske blagajne kako bi se podmirili troškovi prijevoza umirovljenika i ulaznica za kupanje u akvapolisu u Sunčanim toplicama. Na taj način naprosto poručujemo da, jednako kao i prošle godine, da nam je stalo do životnog standarda naših građana, da im se želimo zahvaliti za sve ono što su činili tijekom svoga radnog vijeka za dobrobit grada Vukovara i napredak društva u cjelini. Umirovljenici će u Bizovačke toplice odlaziti utorkom kada je cijeli paket usluga prilagođen upravo toj populaciji. Organizirali smo odlazak u Bizovac utorkom kada je dan umirovljenika, kada će imati priliku umirovljenici grada Vukovara družiti se sa umirovljenicima možda nekih drugih gradova, povezati i izmijeniti određena iskustva, a ostale dane u tjednu imat će mogućnost iskoristiti svoje ljeto i posjetiti možda nekakve druge sadržaje koje grad Vukovar također nudi ovoga ljeta. Svakog utorka od 11. srpnja 200-tinjak umirovljenika imat će priliku besplatnog odlaska u Bizovačke toplice, a sve što oni trebaju napraviti je prijaviti se u ured gradske uprave. Svi umirovljenici starih od 60 godina dužni su
u ured broj 20 donijeti potvrdu o prebivalištu, odnosno kopiju presliku osobne iskaznice, potvrdu o zadnjoj mirovini i podnijeti dakle zahtjev na temelju kojega će se vršiti upisi i na taj način organizirati ljetovanje u Bizovcu. Prijave za besplatan izlet u Bizovačke toplice počinju od utorka 4. srpnja. Športski invalidski odbojkaški klub HVIDRA Osijek pobjednik je drugog memorijalnog turnira Crveni Fićo 91. u sjedećoj odbojci organiziranog u spomenu poginule hrvatske branitelje i civile u Domovinskom ratu. Uz osječke domaćine te momčadi Vukovara, Slavonsko-brodske Marsonije i hrvatske seniorske reprezentacije na turniru su sudjelovali klubovi iz BiH, Sarajevski Speed i Brčansko jedinstvo. Odigrano je ukupno 9 turnirskih utakmica. Nakon razigravanja po skupinama u susretu za treće mjesto jedinstvo je pobijedilo selekciju Hrvatske 2-1, dok je u finalu osječki domaćin bio bolji od Sarajevskog Spida rezultatom 3-1. Utorak donosi pretežno sunčano vrijeme, mjestimice uz umjerenu na oblaku. Vjetar će biti većinom slab. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj će se Hrvatskoj kretati od 10 do 17 Celzijevih, dok će najviše dnevne biti između 26 i 29 stupnjeva. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za danas. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.